Živim u Bijelom Viru. Volila bi znat naše domaće riječi, a ko mi more bolje reći od moje prababe Danice. A baba, kako ste vi ovdje živjeli? Kako lijepo. Ložili vatru i kuvali na bile one verge, I kako visile od gredi. I koliko ste dugo tu živjeli? 4 godine. A di ste vatru ložili? Tamo je vatra ložena, ovdje je bio krevet. I ovdje je bila ona beška Jadra ležala. I ona se tu rodila, moja Rodila baba. se ovdje sam je rodila. I di ste onda živjeli? Onda napravili dole u kuću i prešli dole u kuću. Evo, ovako ti je zid bio. I gore šta vas je prekrivalo? Krov. Znaš šta je krov? Da. U blatu i ono po endecima bi bilo. A otkud bi imali hranu? Radio je Bakarić na željeznici. A ovako, evo, viš, ovako ti je zid bio kakav je god sada. I moglo je 100 crnokruga uleći. Pa kako bi onda ljeti kad bi bilo Isto bi vruće? bilo, ostali, uvođe i gotovo. Onda smo ti pravili čatrnju i doli pod taracom, onda pravili dimaru. Isusa ti Boga, dobro sam živa koliko stala. A vodu svu nosila da miješat maltar s Modroga Vira. Evo, ovo ti je skrinja. Ovo se prije kad davalo nosilo. Da, i šta se u tome držalo? Roba. A ovo zeleno? Ovo ti je baul, ovo sam ja kad se udala da mi robu u ovome donijela. I šta ti je poslije u tome stajalo? Šta? Šta se u tome poslije držala? Drži Sonja uvođe oni, ja za masine kad bežem, oni... I koliko je to staro onda? Koga ti moli 70-80 godina mu ima. A ko ti je to dao? Kupila kad se imala, udavu da bi kupili. Čača i majka. Ajde, baba, ćemo mi u kuću popiti kavu. U Bavulu ću ja čuvati neke riječi svoga mjesta, kao što su štokrla, komaštre, šubiote, furešt, ožeg, kušin, kvintal, prečat i mnoge druge. Moram i hoću.